Kako to biva obično u zadnjim konferencijama ovog zadnjeg vremena, ove zadnje godine koja je iza nas, tako nam se i mnogi priključuju putem virtualne platforme Zoom i putem društvenih mreža na kojima će nas pratiti u direktnom prijenosu. U jednom trenutku konferencije pridružit će nam se i gospođa koja predstavlja Europsku komisiju na ovom događanju, te će nam se pridružiti i sudionik panelista investitor Bruno Kovačić. Ovim putem ih pozdravljamo kao i sve one koji nam se priključuju kao gledatelji, kao uzvanici, kao zainteresirani za teme koje su dio ovog projekta i ovog programa. Želimo im da im događanje bude zanimljivo i nadamo se da će se s nama zajedno ugodno osjećati. Nalazimo se u prostoru poslovno-tehnološkog inkubatora. Moje ime je Romana Kereb i ja sam danas ovdje ispred vas. Ima nekoliko uloga. Jedna je uloga da ću vas voditi kroz ovo događanje, da sam moderator. A druga uloga je da sam također predstavnik poduzetničkog centra Krapinsko-zagorske županije, koja je ujedno i partner u ovom projektu. I ne samo to, poduzetnički centar je također upravitelj ovog lijepog objekta, ove lijepe zgrade, ovog prostora u kojem se nalazimo. Naime, od sredine 2020. uselili smo u taj prostor i zahvaljujući njemu, evo danas možemo biti ovdje okupljeni, dobro raspoređeni u skladu sa svim što ovaj vremenski okvir, ovo aktualno stanje od nas traži. Neću namjerno spominjati one riječi koje su uobičajene za poslovnu zajednicu da nam se pridruže u ovoj poduzetničkoj obitelji. Također smo evo partner u ovom velikom projektu, s obzirom da su iza mene mnogi govornici koji su veliki stručnjaci za tu temu i da će biti još puno riječi i o projektu, i o njegovim sastavnicama i o njegovim aktivnostima. Ja ću se samo osvrnuti na ovu ulogu poduzetničkog centra koja je zapravo logički nastavak aktivnosti koje su krenule još prije nego što je inkubator kao zgrada ovdje postojao i prije nego smo primili prve stanare u zgradu. Naime, poduzetnički centar provodio je zajedno sa svojim uredom koji je ukorporiran u djelovanje poduzetničkog centra BB Hrvatska aktivnosti na podizanju ekosustava, na obrazovanju poduzetnika, na podršci poduzetnicima da se što bolje predstave investitorima i isto tako aktivnosti na okupljanju investitora oko poduzetnika, na spajanju jednih s drugima. Ovim projektom te će aktivnosti moći biti produbljene, moći će dobiti još veći intenzitet, moći ćemo njima prihvatiti još veći broj poduzetnika početnika. I to nas učvršćuje u snovima koje smo si zadali kad smo krenuli u taj projekt i kad smo krenuli u takve aktivnosti, da ćemo domaću i regionalnu scenu startupa i poduzetništva moći podići na jednu razinu da se stavimo uz bok onih koje su razvijene u svijetu poput estonskog ili recimo izraelskog. U tom smislu smo ponosni što smo dio ovog projekta i ja vam se sad još jednom osobno svima zahvaljujem na dolasku i nadam se da ćete mi svojim dobrim raspoloženjem u ovoj lijepoj zgradi koja još uvijek miriši na novo pomoći da ovo zbivanje lijepo provedemo i u dobrom smislu iskoristimo. Sada molim da nam se uvodno obrati i prvi govornik ovog događanja, gospodin dr. Ivo Josipović. Dobar dan svima, kako vama koji ste ovdje, tako i onima koji nas prate putem interneta. Silno mi je drago da sam opet tu s vama. Počeli smo zajedno negdje još u doba mog mandata
i nastavili suradnju i nakon toga i veseli me da projekt očito jako dobro ovdje u ovoj županiji napreduje i da ostvarujete ovako dobre rezultate. Ja bih kratko samo rekao ili objasnio našim posebno mlađim poduzetnicima što može očekivati od visoke politike i šta je ono što visoka politika može dati poduzetništvu. No prvo, naravno da je posebno važno da budemo svjesni jedne važne činjenice. Stavljam sa strane velike državne projekte, međunarodne projekte koje gura država, govorimo o poduzetništvu, malom, srednjem pa i većem. I tu moram reći da je kvaliteta, rad i inovativnost najviše što možete za sebe učiniti na sceni. Šta vam tu politika može pomoći? Prvo, reći ću da su nerealna ona očekivanja koja misle da je, a svi smo to radili, i predsjednik Mesić, predsjednik Tuđman imao neke druge prioritete, bila su druga vremena, i ja isto tako, predsjednica Grabar-Kitarović, kad dođe vrijeme siguran sam i predsjednik Milanović, dakle, često smo išli sa poduzetnicima u inozemstvo. Zašto? Sa ambicijom da predstavimo naše poduzetnike i da se naprave neki poslovni kontakt. Bilo je tu jako uspješnih, a i bilo je manje uspješnih pohoda. Zašto? Jer moramo svima objasniti i reći vrlo jasno. Nema tog predsjednika, premijera, predsjednice, ministra koji može vani prodati loš proizvod. To ne postoji. Dakle, moguće je pomoći one koji su zaista dobri i svojom kvalitetom su negdje u vrhu, kvalitetom i cijenom. Kad gledamo što još naravno politika može napraviti, ona može podići opći reputacijski rejting države, pa onda tako i poduzetnika i tu Hrvatska ima i dobrih i loših strana. Naravno, rekao bih sasvim sigurno, posebno kada je riječ o mladim poduzetnicama, najveća vrijednost našeg mladog poduzetništva, početnog poduzetništva su ljudi. Zato jer mi imamo relativno, kad uspoređujemo s drugim zemljama, vrlo obrazovan mlad poduzetnički kadar, sposoban da se svojom inovativnošću probije na međunarodnoj sceni. Imamo isto tako, dakle, i dobru kvalitetnu radnu snagu, posebno u nekim područjima, i imamo reputaciju jedne sigurne i otvorene zemlje, i to je dobro. Imamo međutim i minuse i tu politika posebice na domaćem terenu može napraviti puno. Prva najveća opstrukcija našeg gospodarstva, pa i onda kada govorimo o plasmanu naših tvrtki, novih, srednjih, starijih tvrtki, jest nažalost odsustvo kriterija pravne države. I pravosuđe je jedan od ozbiljnih problema hrvatskog gospodarstva. Ja se nadam da će se u nekoj reformi stanje ozbiljno popraviti. Tu politika može i mora učiniti puno. Drugo što je minus kod nas je, nažalost, raširena korupcija. Pogledajmo otvoreno u oči jedan drugoga i moramo reći da je to ponajveći opstruktivni faktor, naravno, sa nefunkcioniranjem pravne države. Ali kad sve stavimo na vagu, visoka politika može, dakle, učiniti dosta, ali samo u onim slučajevima gdje postoji ozbiljna inovativnost, uspješnost i sposobnost poduzetnika da svoj proizvod plasiraju, osmisle, prodaju i plasiraju. Evo, ja se nadam da će hrvatska najviša politika, mislim tu na vladu, mislim na predsjednika Republike, nastaviti taj ipak prepoznatljivi kontinuitet podrške gospodarstvu, da će propise učiniti nekako prispodobljivim, kako bi rekli ovdje u Zagorju, ako se ne varam, potrebama gospodarstva, da će uvesti i ojačati pravnu sigurnost i da će Hrvatska konačno na mapi svijeta još ojačati ili da će tek ojačati svoju poziciju kao inovativne, uspješne i kvalitetne poslovne zajednice. Hvala vam lijepo, želim vam puno uspjeha. Hvala trećem predsjedniku, gospodinu Josipoviću, na ovim inspirativnim riječima i nadam se da će i prispodobljiva biti intervencija u programu koja se dogodila. Sad nastavljamo dalje redom. Molim gospodina Igora Škrgatića, predsjednika Udruge malih i srednjih poduzetnika, da se pridruži ovdje na govornici.
Dobar dan i lijepi pozdrav svima u ime Hrvatske udruge poslodavaca i posebno u ime udruge malih i srednjih poduzetnika, čiji sam predsjednik. Mi smo ovdje nešto između domaćina i gosta, pa koristim priliku da pozdravim jedne i druge, da vas ne navodim tu na osob, da nekoga ne zaboravim. Jako nam je drago da smo dio ovog projekta. Jako nam je lijepo vidjeti da ovdje u Krapinsko-zagorskoj županiji postoji jedan ovako nov i atraktivan objekt koji je u službi poduzetništva. To je znak da se dobro radi i da postoji potreba za takvim objektom, a to je uvijek pokazatelj neke svjetle budućnosti poduzetništva. Drago nam je da je ovaj projekt adresirao dvije teme koje su vrlo bitne i još ih je međusobno povezao. Tema društvenog poduzetništva, društveno odgovornog poslovanja je nešto o čemu svi pričaju, a niko zapravo ne zna što je, pa se nadam da ćemo kroz ovaj projekt to pokušati malo naučiti i poduzetništvu i širu javnost. A druga tema je financiranje mladih poduzetnika, to je pristup kapitalu tvrtkama koje su u ranoj fazi razvoja, koja je već dugo prepoznata kao problem na hrvatskom tržištu i to da se kolokvijalno izrazim, postoji problem od onog novca koji možete posuditi od kumova i prijatelja, pa dok ne postanete aktivni u financijskom sektoru i atraktivni za taj financijski sektor. Tako da tu mora biti nekakav fondovski kapital, poslovni anđeli, venture capital fondovi, znači sve ono gdje smo mi na tržištu tanki. Ja se nadam da ćemo kroz ovaj projekt barem malo promijeniti tu sliku. Mi kao Hrvatska udruga poslodavaca i opet udruga malih i srednjih poduzetnika posebno smo ovdje, se stavljamo na raspolaganje da pomognemo i u edukacijskom dijelu, u cijelom projektu i u pronalasku novih poslovnih anđela koji će to područje financiranja malo popraviti na našem tržištu. Ja se stvarno veselim budućoj suradnji i želim svima nama da projekt bude uspješan i da zadovolji neke ciljeve koje smo se na početku postavili. Hvala vam svima. Najavljujem sada također i uvodni pozdrav gospođe Evite Agalijanu, koja je ispred Europske komisije voditeljica projekta i službenica za politike Europske komisije. Ona će nam se uključiti putem video linka. Dobro jutro. Good morning to all. Can you hear me? Hello, good morning. Evita, we can hear you. Hello, Brussels. Thank you for joining us at this conference. We are very happy that you are with us. Please, you can address us with your introduction words. Unfortunately, I do not speak Croatian, so I will have to do it in English. I'm also very happy to be with you today at the kick-off event of the European Commission co-funded project to establish a Business Angels Impact Fund in Croatia. First of all, I would like to congratulate all the partners for the award of the project. It was a tough competition among very good projects around Europe. In Croatia, you have a nascent ecosystem for social enterprises, and this is a unique opportunity that you can use it at its best to develop the sector in your region and in your country. I will start by presenting you the aim of the call for proposals that we launched last year under the European Programme for Employment and Social Innovation, the EASY program as we call it. Then I will shortly present the other tools that we have at the European level to support the social enterprises ecosystem development. And I will finish my short presentation with a few lines on what is next on the policy side. The aim of the call that we launched last year was to develop social finance markets
and enable an increased number of social enterprises to take on repayable finance for developing and scaling up their business model. The aim was therefore twofold. First, boost the supply of social finance by developing products that could respond to social enterprises' needs. And second, generate demand for social finance among social enterprises by developing their investment readiness. This is the third round of the call under the EASY program. 41 projects are previously implemented around Europe, and they were successful in setting up and launching financial instruments and or investment readiness programs. With each new round of the call, we try to adapt and respond better to the needs and also the differences of social finance markets across Europe. We learned, for example, that in order for the projects to achieve the desired results, tackling only one side of the market was not sufficient. Some projects on the supply side of the market were facing difficulties in finding the right investees, while some on the demand side had designed and run good investment readiness programs, but did not manage to link the potential investees with the investors. Therefore, in this last call, we asked you to form consortia involving both investors and support organizations, and this is precisely what you successfully did in your project. The EASY grants that we are offering are within the greater ecosystem support to social enterprises at the EU level. The support is complemented by EU-level financial instruments and advisory support for financial intermediaries to improve access to finance for social enterprises. You may have heard of our EASY Guarantee Scheme, our flagship scheme that is managed by the EIF, the European Investment Fund, and can cover loans of up to 500,000 for social enterprises. It is a risk-sharing mechanism that gives incentives to social enterprise finance providers to reach out to entrepreneurs that they would not be able to do otherwise. There is also the EASY Capacity Building Instrument that aims at building up the institutional capacity of the finance providers in Europe through equity or quasi-equity investments. And the third one is the EASY Funded Instrument, a 200 million loan fund aiming at boosting the lending capacity of financial intermediaries that operate in the microfinance and social enterprise finance space. I'm sorry about the background noise. The EASY program provides also non-financial support to social enterprise finance providers, and that is in the form of technical assistance. All these instruments will be implemented in the current programming period that started beginning of 2021 and will run till 2027 under the InvestEU program that will bring together various EU financial instruments for simplification reasons and in order to exploit economies of scale. So the future InvestEU fund will have a dedicated social investment and skills window focusing on three policy priority areas. The first one is microfinance and social enterprises. The second one is education, training and skills. And the third one is social infrastructure and services. Alongside the InvestEU fund, there will be also an InvestEU advisory hub to provide non-financial support in the form of capacity building, financial structuring, and project preparation and delivery. This is the financial support that we are offering in the social economy ecosystem or social finance market space. We are also working to further develop the policy context. The European Commission plans to put forward an action plan on social economy in the second half of 2021. The action plan would propose EU-level solutions to identify problems and barriers that they hold back the development of the sector. It will be a result of a wide consultation process with citizens, stakeholders and experts, and the next milestone of the process will be the publication of the roadmap in the next weeks,
for an open consultation with stakeholders. In case some of the people that can hear us today, they're interested or they're experts and stakeholders in the subject, please participate and give your feedback in the process. That's all on my side. Thank you very much for your attention. Unfortunately, I'm not able to follow the rest of the discussions as it will be in Croatian, I guess. But make the best of it. Thank you, Evita, too, and thanks for the, especially thanks for the compliments with which you started your introduction. We hope we will be up to your expectations and even do better. Thank you and goodbye. S obzirom da smo evo sada priključili Briselu ovo događanje, kasnije će nam se priključiti još jedan investitor, tko zna s koje strane svijeta, postalo je uobičajeno da se zaista iz svih kutaka zemlje uključujemo i budemo prisutni i možemo sve pratiti. Također se nalazimo u zanimljivom vremenu. Pred neki dan čovječanstvo je počelo naseljavati i Mars, a neki startupi su bili dionici toga i bez njih to ne bi bilo moguće. Tko zna, možda ćemo i mi u ovom projektu početi postavljati i razvijati neke startupe, odnosno pomagati im u razvoju, koji će nam jednog dana omogućiti da i Mars uključimo u konferencije. A u međuvremenu pozivam i župana Željka Kolara da nas pozdravi. Dobar dan, lijep pozdrav u dvostrukoj ulozi u ime župana Krapinsko-zagorske županije koja je nositelj ovog projekta i predsjednika upravnog odbora WWF-a Hrvatske, u ime djelatnika Krapinsko-zagorske županije, u ime članica i članova našeg upravnog odbora. Sve vas lijepo pozdravljam i ovdje prisutne, posebno naši partneri u projektu, sve one koji nas pratiju preko društvenih mreža, te pozdrav gospođi Eviti u Briselu iz Europske komisije i posebno pozdravljam trećeg hrvatskog predsjednika gospodina Ive Josipovića koji je s nama od prvog dana osnivanja ureda WWF u Hrvatskoj za Europsku uniju, koji je zajedno još od samog početka s nama i sa gospodinom Tunčašom i gospođom Renatom otvarao zapravo put WWF-a, odnosno rada poslovnih anđela u Republici Hrvatskoj. Prošle su već 3 godine od kada naš ured radi i nakon 3 godine, ja bih rekao, vrlo ciljanog rada smo došli do nekih rezultata i mogućnosti da se javimo na projekte kao ovaj BAIF koji danas imamo uvodnu konferenciju i koju će prezentirati naša direktorica Ureda za Hrvatsku, gospođa Jelena Matuša, a isto tako smo nakon 3 godine došli u poziciju da govorimo o fondovima i kako spojiti privatni sektor, društveni sektor i civilni sektor i kako otvoriti mogućnosti kroz fondove financiranje malog i srednjeg poduzetništva, start-upova, naših mladih, školovanih ljudi koji imaju sjajnu ideju, ali ih ovaj sustav ne prepoznaje kao potencijalne investitore. Ako nemate neku imovinu uknjiženu iza sebe koju možete staviti hipoteku, ako nemate jedan duži period rada gdje vam vaša bilanca dozvoljava da se kreditno zadužite, vi zapravo nemate nikakvog izbora. I one mogućnost financiranja gdje se odnosi preko natječaja koje raspisuje nadležna ministarstva, da li su oni kroz operativne programe ili vezane za Europsku uniju ili su iz nacionalnog budžeta, da li su to natječaji koji su vezani za lokalnu i regionalnu samoupravu, ali uvijek morate imati neku pozadinu iza sebe. I čitavo vrijeme imam osjećaj da više mislimo prema natrag nego što razmišljamo o budućnosti. Upravo ovi novi fondovi omogućuju takvim mladim ljudima, kreativnim ljudima sa novim idejama, ali govorimo o tome da će najtraženija mjesta biti radna u budućnosti, ona za koje danas još uopće ne školujemo mlade ljude. Upravo zbog toga je bitno da promijenimo i razmišljanje.
O tome će nešto više upravo u takvim prilikama koje se mogu stvoriti kroz poslovne anđele, financiranje poslovnih anđela, takvih start-upova, reći više gospođa Renata, koja i osobnim primjerom pokazuje kako se to može raditi. Naravno, zahvaljujem svima koji su nas pratili sve ove godine, kao i partnerima koji su i u ovom projektu. Izuzetno bitno je da tu bude prisutna i Hrvatska udruga poslodavaca i koja je i član BLBAF-a i isto tako i Obrtnička i Gospodarska komora koji su počasni članovi, ali isto tako je bitno da imamo snažnu potporu nadležnog Ministarstva gospodarstva, s njima suradnju, da riješimo zakonsku regulativu koja će svakom potencijalnom poslovnom anđelu kao investitoru koji dolazi podržati jedan mladi start-up u Republici Hrvatskoj, točno zna pod kojim uvjetima investira svoj kapital. Vjerujem da je to budućnost i vjerujem da mi u Republici Hrvatskoj možemo biti jedni od lidera u čitavoj Europi, a to znači danas i u čitavom svijetu, i veselim se našoj budućoj zajedničkoj suradnji, a isto tako sam ponosan na svoj tim, na ljude koji su zapravo krenuli kročiti put ovoj budućnosti koja nas očekuje. Hvala vam lijepo. Sljedeće na redu je predstavljanje projekta BAIF. S obzirom da su dvije osnovne crte, dva osnovna dijela tog projekta ili dva osnovna light motiva anđelske investicije, anđeli i društveni učinak, to može biti samo dobro, zar ne? Pa pozivam Helenu Matušu, zamjenicu ravnateljice Zagorske razvojne agencije, da nam pokaže kako to može biti dobro i kako se to može spojiti. Hvala Romana na uvodu. Zaista mi je drago da mogu pozdraviti sve prisutne ovdje i ove koji nas, naše vjerne pratitelje, kojih ima preko 80 na našem Facebook, YouTube kanalu i na našem Zoomu, obzirom da čujem da imamo nekih malih poteškoća sa reproduciranjem zvuka, ja ću ono mahnuti da znaju da ih pratimo, da znamo da su tu i naš Tomislav radi na otklanjanju svih poteškoća. Zaista mi je drago da mogu sadati ovdje i predstaviti projekt koji smo radili, ako može sljedeći slajd, koji smo počeli prije više od godinu dana pripremati u zaista jednom impresivnom konzorciju i partnerstvu. Upravo sam jučer čitala jedan članak objavljen u Harvard Business Review koji se dotiče i postavlja zapravo primarno pitanje da li je društveni učinak postizanje određene društvenog napretka samo pitanje javnog sektora. Ono što se događa prošle godine u cijelom svijetu, a ono što se zapravo i u našoj široj okolini počelo događati prije puno godina i u Hrvatskoj zapravo kreće od prošle godine je odgovor na pitanje da ne, da su i poduzetnici shvatili, odnosno percipirali, zakoračili, osvijestili se i počeli javno govoriti o tome da društveni učinak je dodatni povrat na onaj financijski povrat koji su uložili. Shvatili su da žele biti i dio tog pokreta koji se stvara u cijelom svijetu. Možda se mi u Hrvatskoj ili u Županiji ne možemo mjeriti sa Amerikom, ali prošle godine ovo tržište investicija sa društvenim učinkom dosegnulo je 1 trilijun dolara. Ovo što mi zapravo započinjemo danas, ono što smo započeli i prije godinu dana, pa meni se čini kao da smo iz Krapinsko-zagorske županije zapravo isletili prvi, pokrenuli na taj Mars koji je rekla Romana. Iskreno, emocije koje su sad i sa cijelim timom koji je radio na pripremi ove konferencije, veliko uzbuđenje, velika odgovornost pred nama. Shvaćamo da otvaramo jedno novo poglavlje u Republici Hrvatskoj. Možda je to poglavlje otvoreno, a da mi krećemo pisati na tim stranicama.
a uz odgovornost dolazi i mali strah. Uz taj mali strah dolazi još i veći trud. Tako da, evo, ispred cijelog projektnog tima nadamo se da ćemo uz vašu podršku koju ste danas pokazali ovdje i na našim društvenim mrežama uspjeti postići određeni i društveni učinak koji planiramo s ovim projektom. Možemo dalje. Započelo bi predstavljanje projekta sa uvidom u to kako je zapravo krenula priprema projekta. Poziv o kojem je Evita pričala bio je otvoren u studenom 2019. godine. Mi smo svoj prvi sastanak sa inicijalnom idejom održali 10.3. kolegica Renata iz Sveučilišta i ja, sa činjenicom i vjereni, odnosno znamo da je poziv otvoren samo do kraja ožujka 2020. godine. No svejedno smo rekli, to je nešto što mi moramo napraviti, imamo 10-15 dana za okupiti konzorcij, idemo u to. To je prilika koja se ne javlja često i stalno. Rok nam puše za vratom, ali svejedno ćemo probati. Dodatno smo dobili poticaj kada smo razrađivali taj koncept u narednim danima, to što je Europska komisija produljila rok za prijavu na sredinu travnja, što nam je bio zapravo dodatni znak, idemo sad pokrenuti se još jače. Razrađivali smo koncept, zatvorile su se granice, prvi lockdown, međužupanijska putovanja zatvorena, unutaržupanijska putovanja zatvorena, rad od kuće, ali svejedno župan me primio u svom uredu, trebalo mi je ravno 3 minute da mu pišćam ideju, da to nazovem u ovim terminima, da mu predstavljam ideju nakon 3 minute, rekao je apsolutno da, bez ikakvih drugih pitanja, preuzeo je to odgovornost kao nositelj projekta, na što mu zahvaljujem, jer vrlo često inovativne ovakve aktivnosti su neki puta i teško shvatljive, no tu nikada u komunikaciji sa županijom nismo imali problema. Dalje smo nastavili razrađivati projekt, prvi sastanak konkretnih partnera putem Zooma 24.3. do 10.4. i dalje razrađivanje projektne ideje, online aplikacija, papirnati dio gdje HUP kada dobiva zapravo konačni naš prijedlog unutar par sati također prihvaća partnerstvo bez ikakvih problema. Sa strane HUP-a komunikacija sa kolegicom Vali Mašale koja je i danas ovdje s nama i krećemo zapravo u finiš za prijavu od 10.4. u onaj zadnji dio gdje smo za 5 partnera trebali skupiti otprilike 100 papira koji moraju biti međusobno supotpisani od svih odgovornih osoba, svih partnera. Što naravno zahtijeva dodatno ishođenje propusnica za putovanje, dodatni angažman svih odgovornih osoba što smo uspjeli. I zapravo smo 17.4. imali pripremljenu cijelu prijavnicu. 18. je naša Vali rodila svoju ledu, svoju treću bebu, što je osigura nam administrativno da projekt možemo prijaviti. 24. smo projekt uspješno prijavili, 16.9. smo dobili pozitivan odgovor i 6.11. smo potpisali ugovor sa Europskom komisijom kojeg smo počeli provoditi službeno od 1.12. Evita je u uvodnom obraćanju spomenula da je konkurencija bila žestoka i zapravo ovo je jedan ističak iz evaluacije našeg projekta koji smo dobili, gdje se vidi da je projekt zaista inovativan u hrvatskim okvirima. I moram spomenuti da smo jedni od 14 u ovoj rudi i nalazimo se bok uz bok uz razvijene zemlje kao što su Finska, Irska, Belgija, Španjolska, Francuska koje razvijaju slične instrumente u svom državu. Kada smo zapravo pripremili projekt i kada smo razmatrali da isto i pripremimo, analizirali smo jednostavno potražnju da danas slušali.
Što se tiče društvenog poduzetništva u Hrvatskoj, društveno poduzetništvo, ono kako se često čuje zapravo u kuloarima, socijalno poduzetništvo možda ima malo negativne konotacije u Republici Hrvatskoj koje smo mi odlučili zapravo srušiti neke određene barijere. Također, kada gledamo tko vodi većinu projekata koji se tiču društvenog utjecaja, prvenstveno je to civilni sektor koji crpi većinom svoja sredstva iz fondova Europske unije. S druge strane, postoji taj određeni jaz za društvene poduzetnike, odnosno uopće poduzetnike, početnike, što je gospodin Škrgatić naveo, između tog financiranja početničkog do toga da zapravo stasaju i mogu biti bankabilni, nazovimo to, dobiti dodatnu investiciju od strane banke ili nekog fonda rizičnog kapitala. Ujedno vidjeli smo da nedostaje i dosta, što nije sad isključivo vezano za društvene poduzetnike, nego za poduzetnike početnike općenito, nedostaje određenih menadžerskih vještina. Kad kažemo menadžerskih vještina, mislimo prvenstveno na to da se poduzetnici, početnici, start-upovi muče sa osmišljavanjem jednog dobrog poslovnog modela. Jedno imati proizvod, drugo je osmisliti izlazak na tržište za taj proizvod, komunicirati sa kupcima i komunicirati sa određenim investitorima. S druge strane, kada smo analizirali određeno financijsko tržište za društvene inovacije, odnosno za društveni utjecaj u Hrvatskoj, vidjeli smo da u trenutku kad smo pisali projekt 2019. su bile samo 2 banke koje su nudile određene povoljnije kredite za društvene poduzetnike. Stasao je Filzul kao prvi venture fund koji se bavi investicijama u društvene poduzetnike. Investitori i poslovni anđeli zapravo nisu razumijeli, odnosno i još uvijek možda ne razumiju dovoljno u detalje na koji način se mjeri društveni učinak i kako investicije sa društvenim učinkom generiraju određene povrate. O tome će više govoriti Renata, tako da tu neću ulaziti u detalje. Ali ono što je još bitnije, anketu koju smo proveli među potencijalnim poslovnim anđelima, 70% njih se izjasnilo da žele postati ili ostati poslovni anđel. 90% njih nije u potpunosti upoznato sa tijekom investicije i 70% njih bi željelo ulagati, odnosno bilo bi spremni ulagati ako bi iza toga stala određena potreba. Stoga jednu i drugu stranu, odnosno probali naći rješenja sukladno problemskoj analizi, a i u skladu sa već pokrenutim razgovorima sa Europskim investicijskim fondom koji u svojim mehanizmima potpore ima i Europski fond za poslovne anđele, odlučili smo kreirati jedan novi financijski mehanizam. Kako će on izgledati, na čemu sada radimo? U svakom slučaju dobili smo zeleno svjetlo od Europske komisije da ga u potpunosti prilagodimo hrvatskim tržišnim uvjetima, što je jako, što je za nas vrlo. Također, mi smo u osmišljavanju tog financijskog mehanizma svakako i pokrenuli pregovore i konkretne razgovore sa Europskim fondom za poslovne anđele, ali paralelno mi smo rješavali i trenirali naše start-upove da postanu spremni za investiciju i bolje osmisle svoj poslovni model, a isto tako s druge strane mi smo trenirali, odnosno ukrili same poslovne anđele. To su zapravo 3 glavna smjera na kojima se bazira naš projekt. Ne znam točno što se dogodilo s prezentacijom. No, željela bih samo spomenuti, a kad krećemo prema konačnom cilju koji želimo postići svojim projektom, malo prikazati projekt u samim brojkama. Na izradi financijskog mehanizma angažirat ćemo 5 stručnjaka koji će nam pomagati u smislu okvira u kojima taj mehanizam treba funkcionirati.
Također ćemo se truditi čim više inkorporirati u mehanizam primjere dobre prakse iz nekih razvijenih tržišta kao što su Portugal, Austrija i Njemačka. Sam projekt ćemo promovirati i na još dodatnih 4 konferencije sa investitorima i na taj način privući dodatnu pažnju i usmjerenje na hrvatsko tržište. Ciljamo na 100 start-upova koje ćemo, da kažem, izvrtiti kroz 4 regionalne radionice investicijske spremnosti. Namjerno smo krenuli na regionalni pristup jer je također jedna od horizontalnih tema u ovom projektu osigurati dostupnost podjednako svim start-upovima, nevezano da li se nalaze u urbanim ili ruralnim područjima, tako da izlazimo zapravo u sve dijelove Hrvatske u 4 glavne regije. Također planiramo okupiti minimalno 25 poslovnih anđela. Krapinsko-zagorska županija je uspostavila svoju mentorsku mrežu koju ćemo sada i nadograditi sa još dodatnih 5 međunarodnih mentora i mentorima koji će izraditi samu metriku za identifikaciju i mjerenje tog društvenog učinka s jedne i sa druge strane. Također će se raditi na izradi te metrike što je jedna novost u samoj Republici Hrvatskoj. Ti mentori će raditi više od 1000 mentorskih sati sa našim start-upovima. Imat ćemo i direktno povezivanje start-upova sa poslovnim anđelima i sa njihovim mentorima. Nadam se da će nam situacija dopustiti da se možemo ovako susresti u neke dinamika i razgovor o poslovnoj jednoj kulturi puno kvalitetniji licom u licu. Ono što je bitno za naglasiti, projekt će, kažem, podnijeti 5 partnera, već smo ih identificirali sa 7 članova projektnog tima, u kojem su sve žene, mislim da je uspjeh i zagarantiran. Sa druge strane, što nas čeka u sljedeća 3 mjeseca, krećemo sa prvim ciklusom radionica investicijske spremnosti koje krećemo upravo ovdje iz Krapine. One će biti također u virtualnom okruženju, kombinirane sa događanjima i na određenim lokacijama. Krenuli smo slagati okvire novog financijskog mehanizma i naravno krećemo u razradu same metrike za mjerenje društvenog učinka. Nakon toga, već u drugoj polovici godine, krećemo sa treningom samih poslovnih anđela. Konkretnije razgovaramo i pregovaramo sa Europskim fondom za poslovne anđele, te izrađujemo investicijsku strategiju samog novog mehanizma, odnosno fonda. Cilj nam je do kraja projekta, što je lipanj 2022. godine, imati uspostavljen održiv model, spremne poslovne anđele za investiciju, EAF koji je spreman investirati sa poslovnim anđelima i naravno imati portfolio poduzetnika, početnika koji su spremni tu investiciju implementirati. Prije ovog sastanka, prije ove početne konferencije održan je i sastanak članova upravnog odbora na kojem smo mi kao tim dobili zadatak da razmišljamo što će se dogoditi nakon završetka projekta. Naravno, mi smo se već u nekim crtama za to i odlučili i planiramo. Ovaj mehanizam i samo komunikacija sa drugim konzorcijima u okviru ovog programa u kojem se financiramo i mi pokazujemo da postoje različiti modeli potpora za društvene poduzetnike. Trenutno u nekoj ekonomskoj teoriji strateškog planiranja mi otkrivamo takozvanom crvenom oceanu, gdje znamo koji su nam konkurenti, gdje znamo koji su nam glavni dionici, gdje znamo koji je naš dio i gdje znamo koji dio možemo uzeti. Nama je cilj opet protiv nekim ekonomskim teorijama zapravo osmisliti plavi ocean. Plavi ocean je jedan dio crvenog oceana u kojem zapravo i nitko ne kriva. Dakle, osmisliti vlastito tržište, osmisliti nove mehanizme koje su upravo umrežavanje koje smo započeli i danas. Još jednom zahvaljujem svima zaista na potpori, prate nas na društvenim mrežama i naši vjerni oni koji nas podupiru već preko godinu dana.
Posebno bih tu istaknula jednu inovativnost iz Zagrebačke banke koja je prva iskoraknula i do nas i želi se uključiti aktivno u ovaj projekt, na čemu zaista zahvaljujem, a i naravno svim ostalim investitorima i podržavateljima kroz zadnjih godinu dana. Pratite nas i dalje, naravno bez vašeg angažmana i uključivanja teško da ćemo postići sve ove rezultate. Hvala vam. Hvala na ovim lijepim emotivnim riječima. Najavljujem predavanje investiranje s društvenim učinkom i Renatu Brkić. Dobar dan svima. Ja vas lijepo pozdravljam ispred Feelgooda. Feelgood je... Evo znači... Dobro. Ja vas lijepo pozdravljam ispred Feelgood Capital Partnersa. Mi smo društvo za upravljanje investicijskim fondovima. Mi smo prvo društvo za takav posao registrirano u Republici Hrvatskoj i mi ove godine počinjemo s radom kroz prvi fond za investiranje s društvenim učinkom u Hrvatskoj koji se također zove Feelgood. Partneri smo u ovom projektu jer zajedno radimo sa svim ostalim dionicima i sa svima u Hrvatskoj na promicanju ideje o impact investiranju i o impact poduzetništvu. Ja ću vam ovdje pokušati objasniti onako plastično što je impact, što je društveno poduzetništvo, što je društveno investiranje, da li se to prave spretne riječi i gdje smo tu mi. Znači, mi se impactom bavimo na svjetskoj razini, članovi smo Global Steering grupe za promicanje tog teksta i ideje. Ja vas molim ako neko može, mogu sama? Promicanjem uključili smo se u taj pokret i ovo što ću vam ispričati je ono što se dešava globalno i u svijetu. I sama činjenica da mi danas u Zagorju pričamo o tome i predstavljamo projekt izravno financiran od Europske komisije u iznosu od 315.000 kuna je velika stvar, je cool stvar. Impact je cool. Razlika što je on i o čemu se to radi, znači ja sam vam pokušala pokazati u ovom slajdu i nacrtati. Mi ga u hrvatskom prevodimo kao utjecaj ili učinak, nismo još našli bolji prijevod. To je rezultat jednog procesa promišljanja koji je uzrokovan time da društveni dogovor kakav je postojao u zadnjih 100 godina više ne daje onaj rezultat, čak čini i štete. I svi su se dionici u društvu globalno počeli preorijentiravati u smjeru da počnu razmišljati i raditi na tome da se spriječi loše djelovanje biznisa i upravljanja i da se pomogne javnom sektoru s tim pozitivnim utjecajem na čovjeka. Cijeli pokret je započeo početkom ovog stoljeća, znači početkom 21. stoljeća, kad su se prvi put počele pojavljivati ova dva termina gore. Jedan je ESG, to su neki termini iz akademije koje možete googlati i gdje se možete informirati. Znači, to je Environmental, Social and Governance Standard, znači dobri standardi upravljanja, odnosa prema okolišu i prema društvu. Velike kompanije su počele razmišljati o tome, percepcija kupaca se počela mijenjati i biznis je počeo ustanovljavati da mora misliti i o tome da kroz svoju akciju ne radi štetu, da ju minimizira. Sljedeći termin koji je ekvivalent ovom ESG-u je taj poznati CSR, Corporate Social Responsibility ili društveno odgovorno poslovanje. I
I tada je polako krenulo i to se danas vidi, dakle danas svi znamo koja su to dva termina i svaka će vam kompanija danas od najmanje do najveće reći da je društveno odgovorna kompanija, da i pokazivati kako radi na iskazivanju svoje društvene odgovornosti, da znači pokazivat će načine na koje dio profita vraća društvu. To se dešava uglavnom kroz filantropsku akciju, kroz financiranje nekih dobrih stvari i to je vrlo pohvalno. Međutim, ono što Impact kao takav i se razlikuje od društvene odgovornosti u dva smjera. Prvi smjer je taj da ide izravno i obavezno na dvije razine i da ide namjerno i da ide predefinirano, znači unaprijed se opredjeljuje da pozitivno utječe na društvo i na okoliš. Znači, osim okoliša mora dotaknuti i čovjeka i odatle ovaj termin social impact koji danas nailazimo i o kojem se najviše tu govori. Druga stvar u čemu se razlikuje je ta mjera, znači on se mora moći mjeriti, jer što ne možete mjeriti, ne možete doživjeti, objasniti, ni nacrtati, pa ni kvantificirati i onda učiniti da netko donese o tome odluke. Sada je neki problem, nestala je slika. Možda mi hvala. Znači, gdje smo danas u svijetu? Treba imati jedan taj povijesnu sliku kad se o tom promišlja, a to je da kriza 1928. godine se desila upravo zato što nije bilo kontrole rizika u financijskom smislu. I tek kao odgovor na tu krizu su se počeli uspostavljati međunarodni računovodstveni standardi. Da bi se oni standardizirali, klasificirali, bilo je potrebno 50 godina. Znači, to su dugi procesi. Krajem prošlog stoljeća, 70. godina, započeo je opet jedan novi model, započela je tehnološka revolucija, znači počeli su start-upovi, firme, tehnološki projekti brzo rasti, davati dobra rješenja, ali su za to trebale financiranje. Upravo su oni isprovocirali nastanak fondova rizičnog kapitala i tog rizičnog kapitala i venture fondovi, dakle fondovi rizičnog kapitala su zapravo digli tehnološku revoluciju. I onda se je tehnološka revolucija je dakle učinila da mi danas imamo jako kvalitetan život, gurnula nas je jako naprijed, puno smo brži, puno bolje komuniciramo, svijet je postao bolje mjesto. Međutim, pokazala su se dva problema. Dok je to radila je štetu za okoliš. Dakle, nije se vodilo računa o trošenju prirodnih resursa, pa smo imali situaciju i imamo danas situaciju problema sa klimatskim promjenama, s globalnim zatopljenjem i sa narušavanjem cijele te biološke raznolikosti koja nam je potrebna za život. S druge strane, zaboravili smo kao civilizacija na čovjeka. Jesmo, svijet je postajao boljim mjestom, inovacije su genijalne, tehnologija je super, međutim, jako se taj jaz ponovo povećava između, nazovimo to uvjetno, bogatih i siromašnih, dakle, onaj gornji mali postotak najvećeg komada svjetskog bogatstva kontrolira malo ljudi, a puno veći dio ljudi živi u siromaštvu. I to su ta dva smjera na koje o kojima se počelo razmišljati i na kojima počiva cijela teorija impakta, a to je teorija da se čineći, radeći posao,
nije dovoljno samo i, znači kad smo se za nju opredijelili smo se za to da nije dovoljno samo ne raditi štetu, nego namjerno unaprijed se opredijeliti da ćemo raditi dobro na svim temama o kojima su se onda dogovorio svijet na UN nivou i 2015. Su izašli globalni ciljevi održivog razvoja, dakle to su Sustainable Development Goals na engleskom. Tu je 17 tema na kojima smo se svi dogovorili raditi i dali si zadatak da do 2030. godine ti ciljevi trebaju biti postignuti. Vi ste ih vjerovatno svi već vidjeli i znate o kojima se radi, ja ih ovdje neću iščitavati. Pa iz toga i proizlazi odgovor na pitanje tko je impact poduzetnik, tko je impact kompanija i tko je impact investitor. O tome se još dogovaramo, globalno se svi dogovaraju. Naravno da prednjače Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države jer su to najjače ekonomije i dale su tu najveći obol. Do čak 2019. evo prije 2 godine je 181 predsjednik upravnog odbora najvećih američkih kompanija koji kontroliraju jako puno veliki dio tih investicija su se dogovorili da će izdali su jednu izjavu u kojoj promišljaju promjenu svrhe korporacije, ne promjenu nego nadogradnju svrhe korporacije u smislu da ona više, da joj nije jedina svrha samo ostvarivanje profita, već i ostvarivanje dobra za sve dionike u lancu. Znači, poslovanje s društvenim utjecajem ili sa impaktom je poslovanje koje djeluje na 3 načina. Znači, vi možete biti impact poduzetnik ako rješavate neki problem, neke ranjive skupine. Znači, koje god da su ranjiva skupina ovdje u ovih 17 ciljeva. Vi ste isto to ako zapošljavate ljude koji su dio te ranjive skupine. Gdje ranjiva skupina nisu nužno invalidi, švelje. Ranjiva skupina, na primjer u Hrvatskoj, su visoko obrazovani stručnjaci koji nemaju mogućnost naći si posao u svojoj zemlji pa moraju odlaziti van. Ako rješavate neki problem i ako otvarate radna mjesta za njih, vi radite im. I treći način na koji možete vaš posao radi impact je da idete u neke dijelove zemlje ili svijeta i donosite tamo radna mjesta i život. Znači to bi bio neki standard. Kako se mjeri impact? On se mjeri i postoji puno, preko 100 metoda koje se danas u svijetu razvijaju vezano na mjeru impakta. Najdalje je došla harvardska metoda koja se zove Impact Weighted Account, gdje se pokušava monetizirati taj, znači uz ove računovodstvene standarde dodajemo još jednu kolonu gdje pokušavamo izračunati i monetizirati koliku smo štetu napravili usput dok smo proizveli taj proizvod ili uslugu, odnosno koju smo koristili. I onda to kvantificirati i za taj iznos korigirati konačan rezultat kompanije. Ovdje sam samo ukratko na jedan slajd stavila te neke razlike. Znači u tradicionalnom poslovanju je osnovni cilj profit, to se sada promijenilo. Znači nije profit više jedini, mora biti dobar utjecaj u jednom od ovih smjerova. Nefinancijski taj utjecaj, odnosno društveni impact je u tradicionalnom poslovanju kolateralan, a u poslovanju s utjecajem mora biti namjeran, planiran i mjerljiv, gdje tradicionalno poslovanje mjeri rizik i povrat, jer dalje još nismo smislili matematiku, a sad radimo na tome da možemo moći nekad, valjda nam neće trebati 50 godina, neće jer imamo bolje alate, da možemo moći mjeriti rizik, povrat i utjecaj i ovdje sam vam stavila još ova pojma o kojima sam pričala.
gdje smo mi sad tu u Hrvatskoj, molim vas, možete mi vidjeti sljedeći slajd. Naravno da kasnimo, da smo preskočili ovih 20 godina, prethodni mi dajte slajd pogledajte. Preskočili smo ovih 20 godina, ali to uopće nema veze, jer se sad možemo bez problema ubaciti na taj vlak i imamo zlatnu šansu za to. Zašto? Ove teme koje se u engleskom jeziku koriste riječ social su se kod nas prevodile kao društveno, pa je imalo asocijaciju da to moraju biti neke zadružne varijante kolhoza, solhoza i tako, da se slikovito izrazim. I imali smo strategiju razvoja društvenog poduzetništva unazad 5 godina. Po njoj smo se stidljivo ponašali, ali moram reći da nije ta tema bila u fokusu ni biznisa ni politike, jer je čitana kao marginalna. Sada imamo lijepu šansu jer upravo se tim radi na evaluaciji ove strategije i na osmišljavanju provedbenih akata kojima je izvorište nedavno usvojena nacionalna strategija razvoja Hrvatske, gdje se društveno poduzetništvo spominje ravno 2 puta, na 44. strani u dijelu koje se bavi poduzetništvom i na 1.86. u dijelu koje se bavi socijalom, što nije dobro, znači nema ove teme u strategiji, ali je dobro s druge strane jer se sada može oblikovati onako kako treba. I imamo još jedno mjesto gdje se impact u strategiji spominja, a to je u aneksima na kraju su navedeni ciljevi održivog razvoja, ovih 17 sličica. Sad, može sljedeće? Gdje smo mi tu? Zašto mi ne kasnimo? Zato što imamo, upravo što su i prethodni govornici rekli, imamo talente, imamo genijalce, imamo obrazovane mlade ljude koji stalno naviru. Mi u Feelgoodu radimo na terenu, evo zadnje 2 godine kroz proces dubinske analize naših investitora prema nama i ovo je što smo mi razgovarali zadnje 2 godine. Znači našli smo u Hrvatskoj 200 projekata, sad da li su oni startup, da li su, bez obzira u kojoj su fazi razvoja, našli smo njih 200 s kojima smo odrazgovarali i prošli kroz razne faze, od razgovora do moguće ponude. Naravno to se suzilo na nekoliko njih na kojima i sad radimo dubinsko snimanje, ali to je taj bazen koji je potreban da bi investitor se konačno odlučio na investiciju. Znači naše iskustvo u Hrvatskoj pokazuje da bismo došli do 4 projekta u koja možemo investirati po svim temama, moramo proći i razgovarati sa njih 200. Njih u Hrvatskoj ima i vidjet ćete da ih ima, sad će početi panel. I to je ono što je dobro i to je dobro otkriće. I uvijek ih je bilo, samo su za financiranjem odlazili. Kad rješavaš svoj poduzetnički problem, ne možeš čekati da se stvore uvjeti kojima duže treba, pa odeš za novcima van. Nadamo se da to se više neće dešavati, odnosno prestalo se dešavati jer imamo danas već 2 fonda rizičnog kapitala koji rade u Hrvatskoj i naš 3. koji će se isključivo još dodatno fokusirati na impact. Osim njih, za ovaj projekt su nam potrebni poslovni anđeli, samo da kažem definiciju poslovnog anđela, to je isto jedan termin i jedan pojam gdje ljudi lutaju baš ne razumiju. 3 su, molim vas stavite sljedeći slajd, 3 su osnovne stvari koje poslovni anđeo daje projektu. Jedna je novac, ali samo jedna, i ja ću reći najnevažnija, jer je to investicije poslovnih anđela su male investicije u najranijoj fazi razvoja. Ono što poslovni anđeo daje je savjetovanje, je mentorstvo, je njegovo iskustvo
i njegove veze poslovne, njegov network, on mora otvarati kupce i on mora skraćivati put tom mladom projektu, da ne uči na svojim greškama, nego da premosti te stvari i da može brzo rasti i postati investibilan i da može krenuti dalje u svoj poslovni život. Zato poslovni anđel ne može biti baka od koje smo naslijedili neku veliku sumu novaca, uvijek ćemo trebati mentorstvo i pomoć, ne može biti ni netko tko uloži samo novac. To moraju biti ozbiljni, zreli ljudi sa iskustvom, obično to jesu ljudi koji su stekli dovoljno vlastito financijsko bogatstvo da mogu uložiti u nove projekte i da mogu mentorirati i uživati sa mladim projektima u svojim područjima gdje su jaki. Evo, to bi bile te neke definicije, a Romana će sad predstaviti naše goste i jako mi je drago da ćete vidjeti koga imamo u Hrvatskoj. Jedan tipičan primjer svjetskog poslovnog impact poslovnog anđela, tipičan primjer svjetskog impact poduzetnika. Evo tu kratko im danas. Hvala. Hvala Renati. Pozivam sada, molim Nikolu i Filipa da mi se pridruže naprijed. I također molim tehniku da uspostavi vezu sa gospodinom Brunom Kovačićem da vidimo je li nam tu. Ja ću samo najaviti, naslov ovog panela je kako pripremiti i osigurati investiciju za razvoj projekta sa društvenim učinkom. U panel diskusiji dakle sudjeluju Nikola Stolnik, direktor i vlasnik Gutien Globala, Filip Hercik, direktor i vlasnik Mundusa i gospodin Bruno Kovačić. Dobar dan, Bruno. Evo, pokušat ćemo biti ovako spontani kao što je bilo i prošli put kad smo razgovarali, zapravo treba znati kuda se okrenuti, kuda gledati. Evo, malo ste mi možda nespretno, ja ću se malo još pomaknuti. Ali sigurna sam da će to sve tako lijepo teći kao što je bilo u pripremnom razgovaranju. Dobrodošli ovdje. Rekla bih još samo u uvodu, dosad smo na konferenciji imali onaj jedan formalni dio, svečani, pa zatim onaj jedan stručni dio, a sad idemo malo u onaj jedan showbiz dio, zato što je ovaj dio poduzetništva, startup poduzetništvo je zapravo pomalo showbiz. Krenula bih sa pitanjima od Nikole, neću dalje puno predstavljati jer ćete kroz razgovor vi predstaviti sami svoje projekte i svoje zbivanje. Negdje mi je u uvodnim tekstovima pisalo da kad krenemo pričati o vašem projektu, o motivaciji, da vas pitam kako to da ste se odlučili vratiti u Hrvatsku nakon što ste krenuli raditi u Dublinu. Neću vas to pitati, meni je jasno zašto mi svi radimo ovdje u Hrvatskoj i mislim da se tu može još svejedno dobro raditi, unatoč poteškoćama, ali ću vas pitati kako se rodila vaša poduzetnička ideja i što vas je motiviralo na poduzetništvo? Kao prvo, hvala svima na pozivu na ovakvu jednu manifestaciju. Ja sa svojim prezimenom Stolnik sam prirodno Zagorac, tako da mi je jako drago da sam ovdje članom ovakve manifestacije i velike pohvale na inicijativi i svemu što radite, tako da meni Filipu je velika čast da smo ovdje. Znači, ideja našeg poduzetničkog poziva se u stvari rodila puno prije od same kompanije. Kao što je kolegica Romana rekla, ja sam se vratio 2015. u Hrvatsku iz Dublina gdje sam par godina radio za Google i tamo smo, kako je dosta loše vrijeme, u stvari jako puno vremena provodili u kućama jedni drugih, prijateljski, igrajući video igre jer smo po prirodi svi geekovi i nerdovi onako u tehnologiji. I onda kada sam se vratio u Hrvatsku, u Zagreb, shvatio sam da sam izgubio kontakt sa tehnološkom zajednicom koji sam bio dio od tamo negdje 2008. 2009. 10. Pa sam odlučio pokrenuti druženja pod krinkom video igara
gdje smo pozvali tehnološke kompanije da se međusobno natječu u turnirima video igara na velikim eventima, na velikim stage-evima, gdje smo mi od njih prikupljali kotizacije za sudjelovanje, prikupljali smo sponzore i onda kada bi namirili produkcijske troškove, višak smo jednostavno donirali u dobrotvorne svrhe. Prve godine je to realiziralo time da smo 24 bolnice i doma za nezbrinutu djecu u Hrvatskoj i Češkoj, jer smo u Pragu isto radili te projekte. Samo da vidimo da li sve funkcionira tehnički. 24 bolnice i 2 doma za nezbrinutu djecu smo opremili sa gaming opremom upravo za dječje odjele. Naredne godine smo donirali 10.000 eura Croatian Makersima, udruzi Nenada Bakića za promoviranje robotike i programiranja za djecu. Nakon toga smo 2018. sam u stvari otvorio kompaniju jer sam paralelno radio kao direktor marketinga u Nanobitu i ovo mi je bio hobi i onda sam se morao odlučiti za jedno ili za drugo, malo mi je bilo onako zanimljivije probati nešto svoje napraviti. I tada smo smislili isto tako projekt koji se zove Lift Off, po uzoru na svjetski poznati Shark Tank, gdje smo pozvali uvažene poduzetnike, realizirane ljude u gospodarstvu kako bi ocjenjivali mlade poduzetnike poput Filipa, da odlučimo kome ćemo dodijeliti 100.000 kuna nekakvog tog seed kapitala bez ikakvih uvjeta da nešto tražimo nazad. I to je Hvala Nikola. Projekt koji se razvio. Ako mogu kanalizirati malo dalje, vratit ćemo se još na Good Game Lift Off i na priču kako je u to sve skupa ušao i Filip. Sad bih se samo još prije toga dotakla, nekako to ide i kronološki, a možda i logički, a možda i da zavrtimo ovaj cijeli lanac ulagač i poduzetnik. Pričali ste mi o putu Brač-Beč. Pa ukratko dajte malo recite kako je to bilo i kako se krenulo u razgovaranje o investiciji, pa ćemo onda uključiti u razgovor i Brunu. Okay. Probat ću biti maksimalno kratak jer je priča puna anegdota i jako dugačka. Znači nama je od nekog početka pričanja o investiciji do realizacije proteklo gotovo godinu dana. Recimo da smo počeli pričati o investiciji u 4. mjesecu 2019. godine sa mojim prijateljem i nekako sugovornikom raznim idejama Ivanom Klarićem, kojim se onda svidjela ideja da počnemo komunikaciju o potencijalnoj investiciji. Meni to nije bilo onako kako bi se reklo nije prijeti. Mi smo jednostavno razvijali svoju kompaniju, ideju sa primisli da bi to moglo biti zanimljivo zapadnim tržištima, da iz Hrvatske izvezemo nešto originalno vani, jer tako nešto nitko u svijetu još do tada nije radio. To je jednu vrstu kompetitivnog natjecanja među kompanija, kao B2B run samo sa video igrama. Mi smo počeli tu komunikaciju znači, u 4. mjesecu, tu je Ivan dovodio razne sugovornike između ostalog i Brunu, koji su onda postali naši stvarni investitori i suvlasnici kompanije, gdje se onda dogodio taj, kako je rekao, kobni 8. mjesec, gdje je u toj godini poduzetništva gdje stvari radite 16 sati dnevno, odlučio sam se uzeti tjedan dana sa djevojkom i nakon na Braču provesti na plaži bez mobitela i laptopa i ičeg, malo da se resetiram. Je u stvari drugi dan kada smo došli na more, dobio sam poziv od Ivana Klarića da je Saša Dragić, koji je vlasnik Superbet grupacije, oni su pak u vlasničkom odnosu sa Blackstoneom, koji je najveći private equity fond na svijetu, u Beču i da bi me volio upoznati. Oni valjda smatra da sam ja u Zagrebu, pa mi nije toliko daleko. Ja moram objasniti svoje drago i da ostvari taj jedan dan odmora sam moram skratiti na jedan dan i da ja moram uzeti svoj ruksak, 2 košulje, otići na bus, pa na avion, to je trajekt, pa na avion, u Beč, kako bi upoznao potencijalnog investitora u svoju ideju. Draga je morala shvatiti, naravno. A mislim, shvatila je ona trpi puno više toga, nažalost, tako da ima strpljenja za mene. Da, tamo sam proveo sa njima 2 dana gdje smo se stvarno onako podrobno upoznali na ručkovima, večerama, razmjenjivanjima informacija, gdje sam nakon toga morao ići direkt nazad u Zagreb. 3 dana pripremati financijski izvještaje, znači baš onako u golice do kosti, kako bi rekli, da vide baš due diligence pravi kako izgleda zdravlje te kompanije, da nije to samo na priči, na idejama. I onda sam poslao na najveći e-mail, koji sam ikada poslao ikome. Pričekao tjedan dana i onda je došla poruka na WhatsApp, zbog Nikola me bi htjeli investirati u tvoju kompaniju, znači čekao sam ja 5 minuta kao u Jax kako to stanu. I onda je trebalo još jedno 6 mjeseci, znači administracije, odvjetnika, financijera, da se u stvari realizira prenos sredstava sa njihovih računa na naš i taj odlom vlasništva u njihove ruke.
Hvala. Ovo je bilo stvarno ukratko i stvarno izvučeno oni neki leitmotiv momenti. Sada bih uključila Brunu, zapravo Bruno, dobar dan, mislim da se ovako trebamo krenuti. Bruno Kovačić je direktor tehnički Superbeta i dakle jedan od konzorcija investitora. S obzirom da je investiranje u rizični kapital sasvim nekonvencionalno i da se kod investicija uzimaju u obzir sasvim neke druge komponente i neki drugi parametri. Dajte nam, molim vas, objasnite na koji način se vi odlučujete za investiciju, što to kod vas igra ulogu da odaberete upravo, na primjer, Good Game Global i upravo Nikolu, jer jedan od 10 poduzetnika u koje se investira, nažalost, ne uspije ostvariti povrat investicije ili propadne, pa je najzanimljivije znati što je to ključ za takvu odluku. Dobar dan. Prvi razlog što se investira u barem takav tip biznisa je ako vidite dobar tim svega. Jer bio sam sam poduzetnik prije što super svoj ljudi koja je financirana, tako da to znam što možemo kako mi neki biznis, koliko možemo da možemo stvari razvijati tim. A kod Nikole smo poznali da rade u dobrom sektoru i da su sredno i dobrim idejama, kupili dođe dobar tim investitora. To se činilo na kraju i to je visoka investicija, to je nizak rizik za takav biznis. Hvala. Možete nam još malo, molim vas, pojasniti kako je došlo do te konstrukcije 3+1, kakav je to tip pregovaranja i kako se to okupljaju drugi zainteresirani za stol, kako je to u vašem slučaju bilo? U više investicije koje sam napravio uvijek taj kako pađati, dakle rijetka nekaj sam. To je uglavnom preko poznatno, ja sam došao od toga da je Ivan koji je prvi poznat kod Nikole se javio meni, pa smo tako nakrenuli kotaše i zajedno smo dovoljno što investirati. To je više nekakva mreža privatnog izgradnja. Hvala. Sad bih uključila ponovno Nikolu nazad u pitanje i u razgovor i povezala onda prema Filipu. Nakon razvijanja Good Game Globala dogodio se i Good Game Liftov sa nekom pričom koja liči onome tipičnom pokretanju lavine dobrih djela ili možda nekoj priči koja nalikuje u filmu Pay It Forward, gdje dječak čini dobra djela i nastoji tim dobrim djelima potaknuti druge u lancu na činjenje dobrih djela. To je bila negdje i prva vaša motivacija uopće za, kao što ste objasnili, za pokretanje Good Game Globala. Kako se onda dogodio iz toga izrodio Liftov? Hoćete nam to objasniti onda i kako ste došli u kontakt preko toga sa Filipom? Znači, naša inicijalna ideja nije bila uopće zarađivanje novca ili otvaranje kompanije. To je bio nekakav format za druženje i upoznavanje, kako bi rekla, like-minded people koji su nekakve pozitivci tehnološkim kompanijama koji razmišljaju moderno, napredno i dijele ljubav prema video igrama, jer smo prepoznali da je takvih ljudi u godišnjama recimo 20+, iznimno puno, no oni taj hobi stvari nekako skrivaju i dijele sa privatnim osobama u svom vrlo bliskom okruženju. Mi smo htjeli stjerati na pozornicu da svi njih vide, to je taj showbiz, jel? Da im plješću i da se oni osjećaju dobro radi toga što vole video igre, što je stvari glavni format zabave u svijetu. Samo je to kod nas još malo onako, nisu ljudi toliko informirani o tom načinu zabave. I u stvari kako smo htjeli inicijalno napraviti taj format bez nekakve želje za zaradom, odlučili smo sa višeg sredstava donirati dobrotvorne svrhe i onda kako je kroz prvu, drugu, treću godinu postalo malo dosadno sad tražiti kome ćemo sada sljedeće novce ili neka sredstva ili nekakve predmete. Jako nam je zanimljiva ideja bila u stvari podržati domaće male poduzetnike, jer u stvari jako ih volimo i cijenimo, znamo koja je to borba, koji je to strah i koji je to u stvari koja je opasnost u tom cijelom ekosustavu jednog Hrvatskog da tako jedan mali poduzetnik preživi. Pa smo htjeli, kada smo već u mogućnosti, njima pružiti nekakav nit spasa ili mogućnost da jednostavno testiraju tu svoju ideju, pa ako ne prođe, nisu nikome ni krivi ni dužni.
ali ako uspiju jednog dana, stoji u pravilniku da ako je firma procijenjena na milijun eura ili više, oni su dužnosti tih istih 100.000 kuna donirati nekom drugom malom startupu po svom izboru. Mi se ne petljamo kome oni to doniraju, ali to je neko inicijalna ideja da se pokrene sustav tih malih startupa kroz godine koje dolaze, a da onda jednog dana oni će dođu i na naše evente opet nazad, opet hraniti malo nekakve druge poduzetnike. I tako ste vi onda odabrali Filipa, odnosno on je bio predstavnik tog tima i te ideje koja je za vas bila ona koju ste prepoznali da će u budućnosti stvoriti neki novi potencijal i vratiti dalje u društvo tih nekih 100.000 kuna. Kad smo pričali u pripremi, onda je pao jedan komentar s vaše strane, ma nije to i neki novac, a sad bih pozvala Filipa da nam kaže kakav je to novac i što je to njemu u tom trenutku značilo i da nam se predstavi. Dobar dan svima, moje ime je Filip, hvala svima na pozivu. Pa evo prvo da adresiram ovo da nije to baš neki novac. Znači ja sam, kad sam osvojio tu nagradu zajedno sa svojim timom, bio u 3. razredu srednje škole i iz te perspektive to je ogroman novac. To je jako ogroman novac za nas bio. Ja sam praktički tek upisao 3. razred. Bili smo tamo na tom natjecanju Good Game Liftov, prijavili smo se isto tako u 8. mjesecu, ja sam bio na moru. I zanimljiva situacija je bila da sam tek kasnije saznao... Uvijek je sve nekako povezano s morem izgleda, da mi to povežemo isto odavde iz Zagorskih brega i pozdravimo i more odavde. Da, evo možemo tako povezati. Ali uglavnom ja sam bio na moru, isto tako smo dugo radili na ovom projektu, jer projekt sam još započeo dok sam bio u osnovnoj školi. I to nije bio ništa više od osnovnoškolskog projekta, međutim Luka je čekao u bolnici, mislim, u redu ili nešto tako, i poslao mi je članak, bio baš ovo za Good Game Liftov, kao ajde pošalji prijavu. Ja sam poslao prijavu na jedno 30 stranica čistog teksta, jer mislim tako smo učili u školi u 5. gimnaziji, kao kako se radi, treba ozbiljno pristupiti svakom problemu. I ja sam poslao to i onda kad sam služio kasnije da je mi to bio problem pročitati, s obzirom da su dobivali prijave na 1-2 stranice A4 papira, to je bilo dosta sam bio ponosan na to, ali uglavnom došli smo tamo kao najmlađi tim i na kraju smo pobijedili nekim čudom sa našim projektom. Znači to je tada bio jedan prototip ovakve društvene igre, pametne društvene igre. Mislim sad ovo što izgleda svemirski. Predstavite nam čudo sad ovom prilikom. Znači, Mundus, to je pametna društvena igra koja, znači ovako komad hardvera, ali spaja se sa mobitelom. I glavna stvar, znači, tu se događa jedna sinergija fizičkog i virtualnog igranja. Ali nije samo igranje, nego ovo može služiti u edukativne svrhe, pa tako je korišteno 60 škola u Hrvatskoj i Sloveniji, a sad smo se malo okrenuli privatnom tržištu, s obzirom da je korona, tu se nešto uzrmala, neke poruke su socijalna distanca, a naše poruke su ajmo svi skupa na hrvu igrat se, ajmo se socijalizirati, tako da malo nam je korona pomutila planove, ali dobro, uspjeli su se nekako prilagoditi. Uglavnom da, to je društvena igra, svašta se nešto može igrati na njoj, ovisno o tome kako se naravno isprogramira aplikacija, ali glavno je da postoji ta univerzalna ploča koja izgleda ovako, ona svijetli, može se ponašati ovisno kako je software iz aplikacije kaže, tako da možemo svašta nešto nadograđivati i kada isporučimo igre. Da. Uspjeli ste pokazati zapravo kako se igrati može virtualno, pritom svašta naučiti i proširiti tu igru na velik broj sudionika, integrirati pametnu tehnologiju i igru pritom ipak učiniti zanimljivom makar je virtualna. Mislim, ovo je djelomično virtualno. Djelomično. Da, s obzirom da svi imamo tu baš prave figurice, pravu kockicu i svi su tu nešto na okupu. Tako da nije baš posve virtualno, ali virtualni element u igri daje tu jednu zanimljivost i daje mogućnost proširivanja. Dakle, kad kupite društvenu igru u dućanu i imate tu društvenu igru i to je to, tu priča staja, dakle to je karton i eventualno neke figurice od plastike. Ovo je pak jedna druga priča s obzirom da mi sve nove stvari koje napravimo možemo slati već postojećim korisnicima putem update na mobitel. Tako da oni mogu igrati praktički bezbroj društvenih igri do jednoj društvenoj igri koju kupe. Ja bih još rekla, to je onda onakva jedna igra u kojoj se djeca služe mobitelima, a da roditeljima nije baš
neprimjereno ili krivo što upotrebljavaju tehnologiju ili što vise na njoj, kako to volimo kolokvijalno reći. Da, to je zapravo bio jedan od glavnih pointova prezentacije, odnosno pića koje smo pišali na Good Game Liftofu. Dakle, taj ponovno vraćanje, ajmo reći, socijalizacije mladih ljudi da nisu samo na mobitelu, nego da se ta tehnologija, odnosno mobitel koristi za nešto, ajmo reći, pametno. Jel? Hvala. Vraćamo se sada malo investitoru nazad. Bruno, zanima nas kad ste se odlučivali za investiciju, inače kad se odlučujete, razmišljate li planirano o društvenom učinku, je li vam to bitan moment i je li on dio vaše ulagačke strategije? Pa je, mislim, i nije. Naravno, gledali bi to situaciju da je možda investicija suprotno od toga, ali nije mi to neka primarna situacija. Hvala. Recite nam također kako se razvio dalje nakon investicije vaš odnos sa Nikolom, odnosno sa tvrtkom Good Game Global, je li tu zapravo sve ostalo na praćenju brojki i praćenju rasta ili ima nešto iznad toga ili više od toga? Ne, apsolutno ne. Mislim, razlog što sam investirao u ja i kolege iz razloga što mislim da im možemo pomoći, tako da kontinuirano šalamo na sve načine što možemo pomoći Nikoli i pomoći Good Game da razviju biznis, da investicija bude puno više samo investiranje. Ima li tu nekih možda zanimljivosti u tom razvoju, u tom putu, kako to izgleda plastično? Mislim, u praksi to izgleda tako da pokušamo neki princip otvoriti vrata gdje možemo, ne možemo raditi posao od njega, ali na mjesto gdje mislim da bi Nikola mogao uspjeti, možemo stvari tako, podbiti s pravim ljudima i omogućimo da dođe na mjesto da bude dobro. Evo, to je onaj jedan klasičan dobar primjer pravog anđeoskog ulaganja, kao što nam je Renata Brkić pokazala u definiciji poslovnog anđela, da nije sve novac ili je novac gotovo i najmanja ili najmanje važna komponenta u tome, nego se upravo tu radi i o toj pomoći, podršci, mreži partnera i mentorstvu koje pruža poslovni anđeo. Također me zanima, sad bih se vratila nazad na Filipa. Kako ste vi, kad ste dobili investiciju, zapravo krenuli onda konkretno u posao? To je zanimljivo čuti onim skroz mladim generacijama koje možda imaju neke ideje, pa da čuju što ih to čeka na tom putu osnivanja poslovnog subjekta i kakva su vam znanja pritom bila potrebna i kako ste dolazili do tih znanja? Ok, znači prvo mislim da treba naglasiti da to nije bila investicija, dakle Nikola je dao, odnosno njegova tvrtka, 100.000 kuna bespovratnih sredstava, dakle to oni nisu imali nikakvo potraživanje prema nama, tako da ne možemo baš smatrati investicijom, više je to bila donacija. A sad naš put je bio, mislim s obzirom da smo mi svi bili maloljetni u tom trenutku, bio je problem kako 100.000 kuna prebaciti na 4 maloljetne osobe. I onda su tu bila 1-2-3 mjeseca natezanje kako ćemo mi to izvesti. Mislim da smo i puno glavobolja zadali Nikoli i njegovom timu, ali na kraju smo se, s obzirom da osnivanje tvrtke u takvoj situaciji gdje su 4 maloljetna foundera nije baš neka najbolja opcija, odlučili smo se za neprofitnu organizaciju, odnosno udrugu. I Luka je napunio 18 godina, došli smo u ured za osnivanje udruga u gradu Zagrebu i gospođa koja je tamo radila, to jest još uvijek, mislim da još uvijek radi tamo 30 godina. I rekla je, ovako nešto nisam vidjela u svojih 30 godina, praktički kada je otvoren ured za osnivanje udruga, nisam vidjela da mi dođu 3 maloljetne osobe plus jedna tek punoljetna osoba da osnivaju udrugu. Tako da evo, udruga je bilo rješenje, ajmo reći za tu fazu dok mi nismo napunili 18 godina, a onda kad smo napunili smo prešli na DO klasični. Hvala. Zanima me sada još dodatno kako ste stjecali ta neka poduzetnička znanja koja su vam potrebna, vratila bi se na taj dio pitanja. Jeste li imali kontakt sa nekim poduzetničkim programima i kakvi su vaši dojmovi o njima? Da, znači mi smo, kao što sam rekao, možda spomenuo na početku, mi smo došli na Good Game Liftov, praktički sa
može se reći, nije čak ni bio prototip, to je bio ručni rad praktički, jedan primjer koji smo napravili. I ta donacija od Nikole nam je omogućila da napravimo tranziciju sa tog ručnog rada i čak smo preskočili fazu prototipa nego već u jedan production ready proizvod. Dakle, mi smo napravili jedan proizvod koji je bio skalabilan na recimo proizvodnju od 100-200 komada i to nam je omogućilo plasman na tržište u hrvatske i slovenske škole. A kako je funkcionirao taj prijelaz? Pa mi smo to zapravo sve spontano učili, s obzirom da smo mi bili još u srednjoj školi i neki na faksu, onda smo to naučili usput, praktički na svojim i tuđim greškama, a u tome su nam sve pomogli tvrtka Steni, tvrtka Kroz i Nikola, odnosno Good Game Global. Sudjelovali smo u nekoliko poduzetničkih inkubatora, to su bili Algebra Lab i Startup Factory. Tu smo dobili neko znanje, ali mislim da je znanje koje se daje na takvim mjestima dosta generalno. Ne može se primijeniti na dosta specifične priče, pogotovo ova koja je naša. Recimo, bila je situacija gdje nam dođu ljudi iz industrije, stvarno visoke tehnološke industrije, IBM recimo, drže predavanje kako napraviti design thinking. Mislim, to je ok, to je djelomično primjenjivo, ali teško da mi možemo tako nešto, tako neke praktise iz industrije primijeniti na male biznise. Tako da postoji dobra inicijativa, ali mislim da još nije dovoljno dobro razrađena. Ako dobro iščitavam, trebalo bi se fokusirati, odnosno usmjeriti na individualne potrebe mladih poduzetnika i malo ih bolje propitati u kojem smjeru oni trebaju razvoj i kakve vrste znanja im treba. Pa tako nešto, da. Zapravo mi smo sa tvrtkom Stemi, mi smo praktički bili, još uvijek smo u uredu zajedno sa njima. Oni su, ajmo reći, generaciju stariji od nas, tipa 6-7 godina. I oni su imali svoju tvrtku koji su prolazili isto tako, praktički put od faksa pa do tržišta i znali su sve s čime se mi susrećemo, kada smo zapravo praktički kaskali za njima jedno 10 koraka iza, ali nekako smo pratili njihov put koji je bio relativno uspješan. Mislim da je Ivan Klarić isto tako investitor u Stemi, tako da evo, to je neka isto zajednička poveznica. Hvala. Bruno, vraćam se vama i temi investicija i poslovnih anđela. Vi niste član neke formalne grupe ili mreže poslovnih anđela. Što mislite o njima, odnosno što mislite kako bi trebala izgledati neka idealna mreža poslovnih anđela ako uopće vidite potrebu za time i kakve su to mreže ili kakve su to aktivnosti tih mreža kojima biste se vi možda rado nekad priključili? Pa nisam nikad bio dio takve neke mreže. Bio sam upoznat sa nekima u vrijeme dok nisam se uključiti da ništa investiram, tako da u tom trenutku nisam puno nešto radio s njima. Ono što sam primijetio da dogodi se problem kada u Hrvatskoj, recimo kad je krenuo Frame raditi, bilo dosta motivacije da se oformira udruge, da se radi investicije, međutim nije moguće baš brzo naći veliki broj kvalitetnih investicija i mislim da se vremena nekako rekao bi razvodnilo. I došlo od toga da ja nisam primijetio da uopće poslovni anđeli Hrvatskoj baš i rade po investicije, barem ne ovi iz nekih formalnih udruga. Pa po meni ono što bi ja eventualno vidio korisno je da ta mreža bude šira, to nije nešto što je specifično samo za Hrvatsku. Jer teško je očekivati da će stvarno biti puno prilika, pogotovo će biti puno tih anđela, tako da mislim da je trebalo to malo nekako Hrvatsko širiti i uključiti neke anđele možda iz drugih država, Hrvatsku, a i nama otvoriti priliku možda da nađemo priliku partnera. Vidite li vi možda da bi se takva mreža i način i struktura kako bi ona funkcionirala ili kako bi investicije funkcionirale mogla bolje prilagoditi hrvatskom tržištu? Vidite li vi da bi se, ili mislite li vi da bi se takva mreža i načini na koje bi poslovni anđeli iz te mreže ostvarivali i dogovarali investicije trebala bolje prilagoditi hrvatskom tržištu i mogla bolje prilagoditi hrvatskom tržištu? Pa svakako bi mogla, kažem, ali mislim da je primjerno bilo kroz to da nije samo za Hrvatsku, nego da bude šire, jer s time bi i više znanja imali u mreži i više konekcije koje bi mogle pomoći tim biznisima, jer smo realno dosta mali država.
Vidite li da bi se i kroz parametre investicija i kroz same modele financiranja tu moglo nešto napraviti? Što biste možda konkretno predložili za neke pomake i poboljšanja u tom smislu? Sam dobro čuo, prvo oko prekida dosta je zvuk. Vidite li, pojednostavnit ću onda pitanje, da li vidite neke konkretne pomake i poboljšanja koja bi se mogla napraviti u funkcioniranju takvih mreža i uopće u funkcioniranju i nastupu poslovnih anđela? Pa da, okrupnjavanje. Mislim da je bilo dobro povezati Hrvatsku udrugu poslovnih anđela sa nekim udrugama iz regije, kako bi se stvorila veća količina ljudi, u tome veća količina kapitala, a i više onda potencijalnih prilika za investiciju. Mislim da je svakako pomoći. Hvala. S obzirom da nam vrijeme teče i curi, jutro sam čula da ona prestupna sekunda koju imamo pomalo se treba ukidati jer se i zemlja počela brže vrtiti. Nama, mislim, bi sekunde u ovom razgovoru svakako nedostajale i minute i moglo bi se tu još jako puno pričati. Ima materijala, ali ostaje vremena za pokoje pitanje iz publika ako netko ima nešto ako je neko zainteresiran. Ili za onda lagani finale sa završnim riječima i porukama. Filipe, vi kao najmlađi poduzetništvom, ovdje se ne brojimo po godinama, odnosno ne mjerimo po godinama nego po iskustvu. Kakvu poruku imate posebno možda generaciji tih učenika koji stasaju da jednog dana postanu poduzetnici i koji izlaze iz škola, a imaju poslovne poduzetničke ideje? Pa ne znam, baš da sam dovoljno kompetentan da dajem neke savjete mladima, ali evo, neka prate uspješne primjere iz Hrvatske. Ja mislim da ih imamo jako puno, pogotovo mladih ljudi. Recimo, tu su Infinum koji su isto tako krenuli sa faksa, evo danas rade dilove sa Parčevom, Rimac, ima puno, Ivan Mrvoš iz Solina, znači stvarno jako puno, Albert Gajšak iz Karlovca, da sad ne nabrajam, stvarno ih ima puno, ali svi su oni nekako krenuli iz neke osobne perspektive, svi su oni radili nešto što su voljeli i dovoljno su puno ih jako radili na tome da to i ostvare, tako da evo možda je to neka poruka, ali stvarno ne znam koji bi, ja mislim da nemam dovoljno godina da dajem neke savjete. Možda Nikola ima neki bolji savjet. Bila je poruka svakako, kao i sve ono što ste ispričali, iskustva kroz koja ste prolazili. Ja bih se prije nego što Nikoli dam za završetak riječ još obratila Bruni sa zamolbom da nam se on obrati sa njegovim sa njegovim završnim motivom što bi mogao poručiti ovom tržištu sa perspektive investitora, posebno jer ovdje imamo i predstavnike javnog sektora, imali nešto za poručiti i javnom sektoru kao profilirani investitor. Pa, prvo, drago mi vidjeti da postoje ovakve inicijative, zato što danas je sve teže očekivati one priče poduzetnika iz garaža. Nažalost, došli smo u vrijeme gdje je jednostavno barijera za ulazak na tržište postala sve veća i bez kapitala teško je zapravo bilo što pokrenuti. Tako da, drago mi je vidjeti da se ovakve stvari pojavljuju, da je moguće doći mlađima do nekog početnog kapitala da pokrenu svoj biznis. I mislim da bi takve stvari trebalo biti što više u budućnosti, da im pomogne jasno skrenuti, jer sami će napraviti nešto doma u garaži, više ne prolazi nažalost u garaži. Možda još nešto u smjeru ovih poruka, imate li još neku ideju i viziju vezanu uz hrvatsku legislativu koja bi ovu priču mogla potaknuti? Pa naravno, u legislativi uvijek ono što ja mislim da je bitno je probati maknuti barijere, probati olakšati framework u kojem poduzeća posluju, jer kad nešto krenete kao mali poduzetnik, jednostavno nije lagano ne shvatiti što sve trebate napraviti i postoji tu puno prepreka i puno vremena poduzetnici potroše na neke operativne stvari i birokracije, što se fokusiraju na izgradnju svog proizvoda. Tako da svakako što god se može olakšati i pojednostaviti, to je svakako moguće. Hvala.
I Nikola, za kraj, uvedite nas u jednu viziju gdje sebe vidite za 5 godina, da s time nekako završimo u nekoj lijepoj slici ovu priču i koja bi onda vaša poruka kroz to bila svima. A mislim, prije godinu i nešto sitno da ste me pitali, imam jasnu sliku za 5 godina šta će se dogoditi. Kada je došla korona, onda je to sve malo onako, kako bih rekao, razmrdala, tako da smo mi morali isto diversificirati sve portfolio usluga koje nudimo, proizvode kojima baratamo. Tako da za 5 godina sada jedno što želim je da tvrtka i dalje raste ovom stopom kao što je rasla i do sada i da svojim investitorima mogu višestruko vratiti ono što su u nas uložili, M novčano, M kroz druge benefite i da je naš utjecaj na društvo sve pozitivniji kako mi rastemo. To su neke jedine želje koje imamo. Dakle, zadnja rečenica i zadnje obraćanje svima je podrška društvu i dobar utjecaj na društvo. Hvala lijepo svim panelistima, hvala na uključivanju u ovom daljinskom. Nisam vas pitala, Bruno, otkud ste nam se uključili? Iz Bukurešta. Eto, svijet je s nama, Europa je s nama, hvala lijepo i do neke druge prilike, doviđenja.